Poštovani čitatelji portala Turizmoteka, nalazim se u gradu Korčuli gdje ću o turizmu razgovarati s direktoricom turističke zajednice grada Korčule Milijanom Borojević. Gospođo Borojević, imate više od 15 godina iskustva rada u razvojnim agencijama i turističkim zajednicama. Prije nego ste stigli na otok, bili ste direktorica turističke zajednice Siska, a potom direktorica razvojne agencije grada Korčula te voditeljica destinacijskog menadžmenta u turističkoj zajednici Korčule. Prava ste osoba da kažete što turizam donosi dobro i loše u životu i razvoju grada. Cijeli grad i otok, kao što sami znate, trenutno živi praktički samo od turizma, tako da bez turizma u svakom slučaju ovdje ne bi bilo života, barem ne u ovom obliku kako da imamo danas. Živeći van otaka, apsolutno mogu reći da je ovdje izuzetno visoka kvaliteta života, izuzetna visoka kvaliteta raznih usluga koje možda mi nekad uzimamo zdravo za gotovo, ali u principu je to ono što je naš realnost, stvarno visoka kvaliteta života, a naravno mnogo toga je upravo zahvaljujući turizmu, tako da svakako turizam ne treba isključivati nekakvu liku iz života grada, nego da će samo raditi na nekakvom boljem razvoju turizma, odnosno razvoju turizma u pravome smjeru, a u smjeru koji bi upravo postigao da ta kvaliteta života bude na još više razini nego što je to danas. Korčula je jedinstvena, ukras od Jadrana, kao što kaže vaš turistički slogan. Predstavite nam turističku Korčulu. Korčula je grad koji je već tu stoljećima lijep, nekad bio, danas bio i uvijek će biti ovako lijep. Grad prekrasne kulturne baštine, prekrasne prirodne baštine, izuzetno aktivne kulturne ponude, brojne udruge, kako sportske, tako i kulturne djeluju na području grada Korčule i to je sve što ga čini upravo to i biserom Jadrana, jednom prekrasnom mjestu u koje stanovnici vole živjeti, ali još važnije u koje turisti žele doći. I to žele doći upravo iz razloga da bi uživali u toj kulturno-povijesnoj baštini, da bi uživali u prirodnoj baštini i to nekakvom miru i tišini gdje je jako teško već bilo je dobro naći. Tako da upravo je to nekakav turizam koji bi mi željeli razvijati u budućnosti. Turizam koji će u stvari živjeti sa tim resursima i ne narušavati resurse. U stvari omogućavaju da mi i turizam imamo, ne samo u gradu Korčuli, nego na području cijelog otoka. Na Korčuli ne možete govoriti samo o gradu, nego upravo to morate govoriti o cijelom otoku. I to kako je Korčula živjela pod stoljećima, koja je jedna jedinstvena cjelina. Razvili ste niz specifičnih turističkih proizvoda radi produljenja turističke sezone. Doprinose li oni produženju sezone, ali i održivosti turizma na otoku? U suradnji sa drugim turističkim zajednicama otoka Korčule razvijamo nekakva 3 glavna turistička proizvoda i sva 3 su temeljene na resursima koje Korčula ima. Ponavljam, kulturna baština i prirodna baština. Prvi turistički proizvod bio bi kulturni turizam, odnosno temeljeno na kulturnoj baštini ne samo grada Korčule, nego i cijelog otoka. Vi sami znate da u Beloj Luci postoji Vela Spila koja je bila nastanjena 20.000 godina prije Krista. Znači, kulturna baština je nešto što je temelj razvoja našeg turizma na otoku Korčuli. Drugi bi bio outdoor turizam ili nekakav soft adventure turizam. U našem slučaju naglasak je na biciklizmu i na pješačenju. I to je također se razvija temeljem prirodne baštine koju Korčula ima. Korčula je poznata po tome što ima izuzetno veliku bioraznolikost, prekrasne šume i još uvijek očuvanu prirodu. I upravo to je jedan osnov na kojim smo mi gradili taj turistički proizvod ili outdoor proizvod. Jedan podproizvod u tom segmentu bi bio i Camino Korčula koji smo počeli razvijati krajem prošle godine i on se sad polako nalazi i svoju klijentelu, da tako rečem, ne samo unutar naše države, nego je već i na međunarodnom tržištu. Naravno, to je bazirano i na prirodnoj baštini, a i ono što je jako važno spomenuti na sakranim objektima kojima je otok Korčula izuzetno bogat. I treći proizvod bi bio enogastro.
kao što sami znate, otok Korčula je poznat po svojoj izuzetno dinamičkoj poljoprivrednoj proizvodnji koja se bazira na vinogradarstvu i na maslinarstvu, te je to omogućilo čitav niz malih poduzetnika da razviju svoje poduzetničke proizvode, OPG-ove i tako dalje, da razviju svoje poduzetničke proizvode. Danas je proizvodnja vina i kvaliteta vina na izuzetno visokom nivou, uz to i proizvodnja nekih drugih tradicijskih proizvoda, a naravno sve to doprinosi razvoju gastronomije otoka Korčule, koja bi bila i taj treći turistički proizvod. Ja sam moram naglasiti da na nekakve 50 km južnih otoka Korčula mi trenutno imamo 46 raznih bušovica, bilo maslinovog ulja, bilo vina, bilo drugih tradicijskih proizvoda, što je izuzetno visoki broj za ovako mali otok. I ove godine, posle prošlogodišnje rekordne godine, ostvarujete dobre rezultate. Hrvatski turizam traži promjene. Najavljuje se to i novim zakonom. Kako na zahtjeve za tim novim održivim turizmom gledate u Korčuli? Na području grada Korčule, na to mogu govoriti, ali razgovarajući sa kolegama i na cijelom području otoka Korčule, mi bilježimo u predsezoni znatno povećanje brojki, što je naravno razlog i razvoja turističkih proizvoda koje smo već govorili ranije, koji su usmjereni na produljenje turističke sezone, ali i tijekom sezone, znači tijekom 7. evo sad već kroz 8. mjesec, brojke su ili na razini prošle godine ili nešto malo više. Za razliku od drugih destinacija mi stvarno nemamo taj pad koji se dogodio. Ono što je još interesantnije je da je ove godine zamijećeno, za razliku od par godina nakon COVID-a, povećanje broja dana kojima se turisti zadržavaju na otoku, što tam također ponovo pokazuje da ulaganjem u razvoj novih turističkih proizvoda koji su atraktivni, koji su ekološki prihvatljivi, koji ne narušavaju samu destinaciju, je rezultiralo u tome da naši turisti ipak odlučuju ostati duže i konsumirati sve ono što im otok pruža, a to nije samo usluga cijena. Mislim da možda zakonske regulative u ovom trenutku ne gledaju dovoljno jasno na način kako će se otoci razvijati u budućnosti u smislu razvoja turizma, jer to su specifična ipak područja koja ne mogu imati neograničeni rast svake godine, neograničeni rast i novi rast. To jednostavno nije moguće. Nije moguće iz prostog razloga što geografski mi to ne možemo izdržati. Imamo dovoljno prostora konstantnim razvojem novih i gradnjom novih smještajnih kapaciteta, svakako ćemo narušiti upravo ono zašto ljudi dolaze na otoke. To ponovo naglašava prirodna i kulturna baština i prostor koji omogućava ljudima jedan krasan, lagani odmor i ne smije. Jesu li svi svjesni u gradu Korčuli? Nisu, nažalost nisu. Nažalost, mislim da ljudi nisu svjesni da ako pola otoka recimo ima oko pola milijuna noćenja godišnje, na svega 5000 stanovnika, da je to jednostavno neodrživo. Naša infrastruktura, vodovodna, ni električna, niti kanalizacijska nije namijenjena i nije napravljena za tako veliki broj ljudi i iz toga razloga se događaju tako nekakve mali problemčići tijekom sezone i mislim to bi trebalo biti razumno Međutim, biti jasno zašto se to događa. Da, međutim, Korčula po meni ima sve pretpostavke da bude kvalitetna, ekskluzivna i zbog blizine Dubrovnika i cijelogodišnja destinacija. Kako to ostvariti? Apsolutno. Korčula svojom ponudom svakako može biti ekskluzivna destinacija. Ono što Korčuli u ovom trenutku treba da bi postala takva destinacija je bolja ponuda kako smještajnih kapaciteta, ali bolja ponuda općenito. Znači, podizanjem razine kvalitete smještajnih kapaciteta može smanjenje broja, ali podizanjem razine kvalitete sa 4-5 zvjezdica
otoku govorimo o privatnom smještaju, svakako će se privući nešto drugačija klijentela. Naravno, manji broj će biti u tom slučaju broj dolazaka i broj noćenja, ali svakako u slučaju visoka razina kvalitete se možemo nešto malo više i naplatiti. I u tom slučaju bi mi mogli doći do smanjenja Međutim, ja volim Korčulu i to vi znate, jer sam dugogodišnji njezin posjetitelj, mogu reći već i stanovnik skoro. Međutim, užasno me smeta, i to vam moram reći, a to je taj odnos što ste dopustili automobilima da ovladaju ovim gradom. Mislim, da li se razmišlja u gradu da se ipak ti automobili bez pješačke zone, praktički bez rive, bez automobila, mislim da nećete uspjeti sve to napraviti što ste planirali. Na samom uvodu ste rekli da sam ja bila direktor razvojne agencije i to je jedan od projekata na kojima sam ja radila, upravo usmjeren na probleme u prometnom mirovanju. Tako da smo mi napisali nekoliko projekata, jedan je upravo u realizaciji, a odnosi se na regulaciju u prometnom mirovanju koji je najveći problem u gradu Korčuli. Opet se vraćamo na taj problem. Otok ima samo određene mogućnosti i određene prostore koje može aktivirati za određene svrhe, uključujući i za parking prostor. Naravno, svaka gradska vlast će se uvijek hvata u koštac sa tim problemom i svake godine se dio toga uspijeva. Da, nešto se riješi. Međutim, promet u mirovanju i promet kroz samu širu gradsku jezgru nije nešto što se može riješiti preko noći, to je svima jasno, zato što veliki... Ali namjera postoji. Apsolutno, namjera postoji, kao što sam rekla, razvojna agencija, dok sam ja bila direktor i danas, kad god je to moguće, prijavljuju projekte za financiranje, upravo da bi riješili ne samo promet u mirovanju, nego i samo rasterećenje grada od prolaza vozila kroz njega, ali kao što sami znate, veliki broj poduzetnika djeluje unutar same gradske jezgre i sam promet nikad neće moći biti izbačen iz same gradske jezgre, jer naravno oni moraju raditi, moraju imati dosta i tako dalje, a onda bi se moglo malo više napraviti u svakom slučaju. Otok Korčula ima 5 općina i 5 turističkih zajednica, no kako sam čuo, sjajno surađujete na zajedničkim projektima. Ne, dobro surađujemo i izvrsno surađujemo i uvijek se rado družimo i raspravljamo i radimo na novim projektima. One glavne projekte radimo uvijek zajednički, uvijek zajedno prijavljujemo projekte za financiranje, čak dapače sve turističke zajednice u otoku Korčuli potpisale su sporazum o projektnom udruživanju što nam omogućava daleko veću mogućnosti i prijave projekata koje razvijamo, koji su dosta financijsko opterećenje za sve proračune, pogotovo manjih turističkih zajednica. Izuzetno je važno to napomenuti da nisu to samo projekti, to je uvijek nekakav zajednički rad i pomaganje, kad god je tu potrebno i savjet i tako dalje, ali mislim da se izuzetno dobro radimo i mislim da se to vidi, da se vide rezultati naše rada. I na kraju, otok Korčula je zadnjih godina izrastao u gastronomsku meku. Prije 10 godina u gradu je bilo nekolicina restorana, a danas 100-tinjak. Imate jedan restoran s Michelin zvijezdom, jedan s preporukom, a restoran usred otoka u Puknatu ima Michelinovu zelenu zvijezdicu. Odakle taj pogled? Kako što sam napomenula malo ranije, otok Korčula je stvarno upoznat i po toj poljoprivrednoj proizvodnji, poznat i po svojim vinima, maslinovim uljima. I nekako to je prirodan nastavak razvoja ostatka gastronomije onako. Vrlo dobro znate da su Korčulani izuzetno onako Bonkulović, vole dobro pojesti opet. I tako da nije bilo za se začetiti da će se početi polako otvarati, stvarati restorani, osmišljavati nove jelenice koji će, recimo, prvenstveno zadovoljiti potrebe, želje i samih stanovnika otoka, a naravno i ostali dolazaka. Izuzetno nas uvijek veseli, svaki
svake godine kad ta 3 restorana koje ste spomenuli pomogli tu potvrdu svoje kvalitete i rastu svake godine napreduju. Ove godine krećemo jedan korak dalje, a usmjeren je kako na gastronomiju, tako i na razvoj održive destinacije. A to je razvoj koncepta slow fooda gdje ćemo kroz različite projekte sve one koji su proizvode bilo što na otoku pokušati umrežiti tako da se stvarno taj koncept održivosti i dalje nastavi samo Gospođo Borojević, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i želim vam da svi vaši brojni planovi razvoja ovoga prekrasnog grada čipkastog kamena i uspijete.